kao prvo želim da se on vrati svoje, van svoje majci koja je sigurno propatila zbog ovog što se desilo i svome Rudiju, a mi svi smo s njim. Za mene osobno i za ljude s kojima se družim znači puno. Sretni smo, zadovoljni smo, a vjerujem kad malo vremena prođe da i za grad Zagreb i za njegove građane će značiti puno. Jer bez obzira što tako priča i mislio, ovaj grad niti je imao, niti vjerujem da će imati u ovom vijeku bolje gradonačelnika i potreban. Ali danas ovdje čekam prvenstvenog prijatelja, a usput i gradonačelnika grada. Ne ispred! Tako mi gdje? Ovo je Bandić! Ne ispred, ljudi, ne ispred samo! Ne ispred! Mogli bi ko to s fotićem je najpametniji na svijetu? E, fotićem! Bandić, evo, može kratak komentar. Hvala. Odakle novci, gospodine? Samo malo. Gledudija. Ajde, tiši. Šef, aj Bog. Bog. Ja isto. Gradonačelniče. Hodi Bog, hvala vam, hodi Bog. Čuvaj, ajde! Ajde, okurac! Ovo se magi!